Pa prije svega hvala organizatorima na prilici za ovo online predavanje i kao što je najavljeno, tema ovog predavanja je istraživanje svemira pomoću radio valova. Za početak, da uopće objasnimo šta su to radio valovi. Pardon, imamo još malih tehničkih problema. Slajdovi se Dobro, evo sad ću ja. sad Sad prema. radi. Ok, ispričavam se na svim ovim malim tehničkim problemima. Znači, da bi uopće shvatili šta su to radio valovi, ja volim uvijek započeti ova predavanja sa klasičnom slikom noćnog neba, kakvog vidimo golim okom. Naravno, nažalost, danas, da bi vidjeli ovako noćno nebo, moramo promatrati nebo sa nekakvog mračnog ili tamnog dijela i to je, nažalost, postala prava rijetkost u Hrvatskoj. No, ono što možemo vidjeti da na noćnom nebu imamo jako puno točkica, odnosno zvijezda, i većinom tih točkica koje vidimo su dio naše galaksije Mliječne staze, a najveća koncentracija zvijezda u našoj galaksiji se nalazi duž galaktičkog diska kojeg vidimo ovdje na slici po samoj sredini slike. Osim zvijezda, u našoj galaksiji imamo i velike količine plina i prašine i upravo zbog postojanja tog plina i prašine u našoj galaksiji su se mogle razviti zvijezde, među ostalim i naša zvijezda Sunce. No, optički dio elektromagnetskog spektra, znači onaj dio spektra koji mi vidimo golim okom, nije jedini, već postoji i druga vrsta valova. Ovdje je samo još jednom slika mliječne staze, samo kako, znači na ovoj prethodnoj slici je kako je mi vidimo gledano sa Zemlje, ali onda ako uzmemo promatranje sa sjeverne polutke i promatranje sa južne polutke, tada možemo vidjeti kako bi naša galaksija izgledala gledano iz svemira. I ovdje je taj galaktički disk, znači tu imamo najveću koncentraciju zvijezda. Ovi tamni dijelovi su nakupine plina, odnosno prašine, i tu imamo najveću koncentraciju materije, a onda što idemo prema gornjim i donjim galaktičkim visinama, tu imamo, ulazimo u takozvani galaktički halo i tu je koncentracija i zvijezda i materije puno manja. Ali, kao što sam već rekao, ove prethodne slike što smo vidjeli je slika naše galaksije u optičkom dijelu elektromagnetskog zračenja i to je zapravo onako kako mi vidimo sve golim okom, među ostalim i našu ruku kad gledamo, vidimo samo površinu naše ruke, to jest samo kožu. No, postoje i druge vrste zračenja i svako zračenje, ako gledamo kompletni elektromagnetski spektar, će imati drugu valnu duljinu. Tako da najduži valovi, znači valovi koji imaju najveće valne duljine, spada u radio područje elektromagnetskog spektra. Zatim nešto valovi sa malo kraćim valnim duljinama spada u infracrveni dio elektromagnetskog spektra. Zatim imamo vidljivi dio elektromagnetskog spektra, to je ovaj koji mi vidimo golim okom. Zatim dolazimo do ultraljubičastog zračenja, X zračenja i gama zračenja. I gama zračenje je upravo zračenje gdje su valne duljine jako, jako, jako male, ali je to ujedno i najenergetskije zračenje u usporedbi sa ovim radio valovima. I ovisno, ako opet se vratimo na sliku naše ruke i pogledamo kako naša ruka izgleda u infracrvenom dijelu spektra, tada različite boje nam zapravo pokazuju koji dijelovi naše ruke su topliji ili hladniji. A s druge strane, ako osvijetlimo našu ruku X zračenjem, to jest rengenskim zračenjem, tada možemo raspoznati kosti i ono što se nalazi ispod naše kože. Tako da ako smo nekakav znanstvenik koji želi saznati od čega se sastoji naša ruka, nije dovoljno samo promatrati
jednu te istu ruku samo u jednom dijelu elektromagnetskog spektra, već je nužno promatrati kroz cijelo područje elektromagnetskog spektra, jer jedino na taj način možemo točno shvatiti od čega se sve sastoji naša ruka. Na sličan način, astrofizičari isto koriste promatranja kroz cijelo područje elektromagnetskog spektra, jer jedino na takav način mogu u potpunosti shvatiti od čega se sastoje nebeski objekti, a i sam svemir. No problem je taj da sa površine Zemlje mi ne možemo raditi promatranja kroz cijeli elektromagnetski spektar, već na površinu Zemlje možemo raditi samo promatranje u optičkom dijelu elektromagnetskog spektra i u radio području. Razlog tome je da atmosfera apsorbira veći dio zračenja koji se nalazi u ultraljubičastom ili infracrvenom dijelu elektromagnetskog spektra, a s druge strane imamo ionosferu i magnetska polja koja nas štite od ovih visokoenergetskog zračenja kao što je gama zračenje i X zračenje. Tako da za potpuno promatranje kroz cijeli elektromagnetski spektar, osim promatranja na površini Zemlje, u optičkom dijelu i u radiovalnom području, potrebno je poslati teleskope u svemir, to jest napraviti satelite, koji će onda u orbiti oko Zemlje raditi promatranja svemira u gama području, X-ray području ili, na primjer, infracrvenom području. Ok. Ovdje sad na slici ponovno možemo vidjeti sliku naše galaksije i na ovoj slici vidimo kako naša galaksija izgleda u različitim područjima elektromagnetskog spektra. Na donjem dijelu je u radiovalnom području, u gornjem dijelu je infracrveno, zatim ovdje imamo vidljivi dio elektromagnetskog spektra, X zračenje i ovdje imamo gama zračenje. Tu sa strane su ponovno prikazane slike, čisto da nas podsjete kako naša ruka bi izgledala u pojedinom području elektromagnetskog spektra. I sada ako uspoređujemo ovaj vidljivi dio elektromagnetskog zračenja sa infracrvenim, vidimo da u područjima gdje uopće gotovo nemamo zračenja u vidljivom dijelu elektromagnetskog spektra, znači to su ova tamna područja duž galaktičkog diska, primamo jako veliku količinu zračenja u infracrvenom području. I razlog za ovako veliku razliku je postojanje prašine, koju smo već spomenuli, da se većinom koncentrira duž galaktičkog diska i prašina ima karakteristiku da će apsorbirati veći dio optičkog, to jest vidljivog dijela elektromagnetskog spektra, ali s druge strane će strašno zračiti u infracrvenom dijelu elektromagnetskog spektra. Jedino ako iskombiniramo promatranje u optičkom dijelu elektromagnetskog spektra sa infracrvenim promatranjem, u potpunosti možemo zaključiti da se uistinu u ovim tamnim područjima, gdje naivno bi prvo pomislili da nema ništa, otkrili da zapravo tamo postoji prašina. Slična je stvar ako promatramo našu galaksiju u radiovalnom području, u X zračenju i gamma zračenju, jer zapravo sve ove vrste zračenja unutar naše galaksije nastaju različitim fizikalnim procesima i tek analizom ovakvih slika u potpunosti možemo shvatiti što je tamo i što se točno događa. Mi ćemo se kroz ovo predavanje koncentrirati na radiovalno područje, to jest na promatranje svemira pomoću radiovala. Za početak bih volio reći nekoliko riječi kako je uopće došlo do razvoja radioastronomije. Znači, radioastronomija se razvila praktički slučajno. Znači, Karl Gute Jansky, on je bio inženjer koji je radio u Bell Telephone laboratorijima u Sjedinjenim Američkim Državama i on je izgradio ovu antenu koja je osjetljiva na radiovalove na 20,5 MHz, i zapravo je htio istraživati na koji način radiovalovi prolaze kroz ionosferu i do kakvih promjena se uopće tamo događa. I kada je napravio ovu antenu, on je otkrio da periodički iz dana u dan
se pojavljuje nekakav neobičan radio izvor, radio valova, koji se nalazi negdje na nebu. I način na koji on zaključio da se nalazi na nebu, zato što se periodički javlja sa periodom koji je jednak vrtnji Zemlje oko svoje osi i praktički povezano sa prirodnim, zbog toga prirodnim gibanjem nebeskog svoda. I on je tada zaključio da taj izvor radiovalova dolazi iz svemira, ali nije znao zapravo što je taj izvor. Samo je znao da taj izvor se nalazi prividno u području zvijezđa Strijelca i iz tog razloga ga je nazvao Sagittarius A zvjezdica, gdje zvjezdica zapravo označava da se radi o radio izvoru. I do tog otkrića je došlo 1931. godine i to smatramo zapravo godinom kada se rodila radioastronomija. Danas znamo da zapravo radio izvor koji je Karl Gulte-Džanski otkrio je zapravo povezan sa radio izvorom u središtu naše galaksije, znači točno ovdje, odnosno sa procesima koji se događaju oko crne rupe koja se nalazi u središtu naše galaksije. Znači ovdje opet možemo vidjeti našu galaksiju, Mliječnu stazu. Mi se nalazimo u samoj periferiji Mliječne staze, znači ovdje se negdje otprilike nalazi Sunčev sustav, a u samom središtu naše galaksije se nalazi strašno velika supermasivna crna rupa koja ima 4 miliona puta veću masu od mase Sunca i praktički materija, odnosno plin i prašina, koje onda bivaju ubrzani kako spiralno, odnosno kako duž akrecijskog diska padaju prema crnoj rupi, zbog prisutnosti jakih magnetskih polja, bivaju izbačeni, bivaju ubrzani i to stvara jako takozvano sinkrotronsko zračenje koje mi možemo vidjeti u radiovalnom području. I praktički Karl Gulte-Džanski je otkrio sinkrotronsko zračenje povezano sa procesima oko crne rupe koje se nalazi u središtu naše galaksije, koje se prividno nalazi u zvijezđu Strijelca. Ovdje bih spomenuo, s obzirom da spominjemo crnu rupu, zanimljiva je priča i kako smo mi, nakon što smo uopće otkrili da se nalazi tamo crna rupa, za šta je dodijeljena 2020. godine Nobelova nagrada Reinhardu Genzelu i Andrej Goetz. Znači ono što su ovo dvoje znanstvenika, to jest astrofizičara, radili zajedno sa svojim istraživačkim grupama je da su promatrali zvijezde koje se nalaze u neposrednoj blizini središta naše galaksije i promatrali su gibanja ovih zvijezda kroz period od nekoliko mjeseci, odnosno nekoliko godina. I onda iz orbita ovih zvijezda su shvatili da u sredini se nalazi nekakav vrlo masivni objekt koji gravitacijski djeluje na putanje svih ovih zvijezda i iz putanja onda tih zvijezda su mogli odrediti i masu tog središnjeg objekta kojeg danas znamo da je supermasivna crna rupa i na taj način smo došli do broja da je crna rupa u središtu naše galaksije 4 miliona puta veća od mase Sunca. I 2020. godine Reinhard Genzel i Andrea Goetz su za to otkriće dobili Nobelovu nagradu. No vratimo se sad natrag na priču o radiovalovima. Znači ovdje na slici možemo vidjeti takozvan Merkat teleskop koji se nalazi u Južnoafričkoj republici. To je jedan novi i vrlo moćni radioteleskop i ovdje u pozadini ovih teleskopa možemo vidjeti šta danas znamo o samom središtu naše galaksije. Znači danas vidimo da osim supermasivne crne rupe i samog radiozračenja koje se povezuje direktno sa tim ubrzanim česticama koje bivaju ubrzane i izbačene na mjestu gdje je crna rupa i onda zbog gravitacijskog ubrzanja bivaju ubrzane i izbačene, postoje i brojne drugi
oblici plazme, koji isto tako zrači sinhrotronskim zračenjem. I svi ovi zapravo filamenti i ovi nekakvi mjehurići se zapravo nalaze u samom središtu naše galaksije i svi oni zrače radio valovima. Znači, ovo je uistinu slika središnjeg dijela naše galaksije i kako on danas izgleda ako ga promatramo sa ovim modernim teleskopom, radioteleskopom Mercatom. Ok, ovo je opet slika naše galaksije, Mliječne staze u radiovalnom području. Znači, ovo je sada prikaz kako bi naša galaksija izgledala iz svemira. Znači, središte naše galaksije ovdje i vidimo da je najveća koncentracija radiovalova se nalazi duž galaktičkog diska, a onda što idemo više prema gore ili dolje, količina radiovalova je manja. Ono što stvara zračenje, koje smo već spomenuli nekoliko puta u našoj galaksiji, je takozvano sinkrotronsko zračenje. I sad ćemo objasniti koja je fizika tog sinkrotronskog zračenja. Znači, pri eksplozijama supernova, koje su većinom koncentrirane duž galaktičkog diska, stvore se relativističke, to jest oslobode se relativističke čestice, protoni i elektroni, koji putuju brzinom svjetlosti i oni međudjeluju sa magnetskim poljem koje je sve prisutno u našoj galaksiji. I elektroni praktički spiralno kruže oko ovih magnetskih silnica i pri tome zrače radio valove. Također, radio valovi koji su izračeni su linearno polarizirani, to jest imaju preferirani smjer titranja. I praktički proces ovog spiralnog kruženja relativističkih čestica oko magnetskog polja stvara sinkrotronsko zračenje koje smo vidjeli na ovoj slici, znači u samom središtu naše galaksije, ali i na ovoj slici ovdje gdje vidimo da sinkrotronsko zračenje dolazi svugdje, gdje zapravo izvor ovih relativističkih čestica koje zatim putuju skroz okolo naše galaksije, većinom nastaje u području duž galaktičkog diska, gdje imamo najveću koncentraciju zvijezda. Ok. Nije samo da radio zračenje dolazi iz naše galaksije, postoji i drugi ekstragalaktički izvori, znači izvori koji se nalaze izvan naše galaksije, koji isto tako zrače radio valovima. I ovdje je jedan prekrasan primjer jedne galaksije. Znači, to je jedna prekrasna eliptična galaksija koja je oko 1000 puta veća od Mliječne staze i koja u svojem središtu ima 4 milijarde puta veću, masivniju, crnu rupu od našega Sunca. Znači, u središtu naše galaksije se nalazi supermasivna crna rupa mase 4 miliona puta veće mase Sunca, a ova ima 4 milijarde puta veću supermasivnu crnu rupu u svome središtu, pa će samim time i procesi akrecije materije zbog gravitacijskog djelovanja crne rupe u njezinom središtu biti puno intenzivniji. I ovdje na ovoj slici trenutno vidimo kako izgleda ta galaksija u optičkom dijelu elektromagnetskog spektra. A ako je pogledamo pomoću radioteleskopa, vidimo ove prekrasne izbačaje i jetove koje vidimo u radiovalnom području, jer ove čestice bivaju tu ubrzane, imamo i magnetsko polje i zbog interakcije tih ubrzanih čestica sa magnetskim poljem vidimo ove prekrasne izbačaje i ove lobove koji se nalaze sa strane. Isto tako je zanimljivo da ako pogledamo veličinu same galaksije koja se nalazi ovdje u središtu, vidimo da ovi izbačaji i jetovi su i po nekoliko puta veći od fizičke veličine ove središnje galaksije, a upravo razlog zašto su oni tako veliki je zbog ove velike supermasivne crne rupe koja se nalazi u samome središtu.
I sad tu vidimo još jednom šta se točno nalazi u samom središtu ove galaksije. Znači, tu bi bila crna rupa, oko crne rupe se nalazi akrecijski disk. Znači, ako imamo bilo kakvu zvijezdu koja dođe blizu, ona biva rastrgana, ta materija se rasprši u obliku jedne palačinke oko crne rupe, gravitacijski zatim ta materija pada prema samoj crnoj rupi i dio onda materije biva progutan, a dio bude ubrzan i izbačen u obliku ovih džetova, koji onda stvaraju ove džetove koje vidimo u radiovalnom području zbog sinkrotronskog zračenja. Ok. Ajmo sada prijeći na dio šta možemo naučiti iz istraživanja sfera pomoću radiovalova. I zapravo radiovalovi se koriste za istraživanje magnetskih polja u sferi. No, kao što ćete uskoro vidjeti, problem je taj da zapravo magnetska polja u svemiru su strašno slaba i drugo, što ih ne možemo direktno vidjeti. To je najbolje ilustrirano ovdje na ovoj slici. Znači, sa lijeve strane se nalazi jedan magnet, a sa desne strane se nalazi slika naše galaksije Mliječne staze. I problem je kada ovako gledamo i magnet i našu sliku, mi zapravo ne vidimo magnetska polja. Da bi vidjeli magnetska polja, moramo ih na određeni način ne vizualizirati, ali moramo dodati nešto, konkretno oko magneta, šta će onda magnetsko polje oblikovati i nama pokazati koja je raspodjela magnetskog polja oko tog magneta. I klasični primjer je da se uzme željezna piljevina, baci se okolo ovog magneta, i šta će se dogoditi? Dogodit će se da će se čestice željezne piljevine praktički reorganizirati zbog međudjelovanja sa magnetskim poljem i odjednom mi vidimo na koji način magnetske silnice su raspoređene oko tog magneta. Na sličan način moramo naći metodu da promatrajući našu galaksiju možemo rekonstruirati na koji način je magnetsko polje organizirano unutar naše galaksije. I tu je naravno ilustracija, znači ne možemo trivijalno baciti željeznu piljevinu po našoj galaksiji, već možemo koristiti ono sinkrotronsko zračenje i promatranja sinkrotronskog zračenja da rekonstruiramo kako izgleda raspodjela magnetskog polja u našoj galaksiji. Ok, problem koji sam već jednom spomenuo je taj da magnetska polja u svemiru su strašno, strašno mala. I to je najbolje ilustrirano na ovoj slici gdje uspoređujemo jakost magnetskog polja u Mliječnoj stazi u odnosu na jakost magnetskog polja ukrasnog magneta za frižider. Znači, jakost tog ukrasnog magneta za frižider je reda veličine 50 gausa, a jakost magnetskog polja Mliječne staze je reda veličine 5 miligausa. I ovdje imate čisto gaus, je mjerna jedinica za jakost magnetskog polja. Poznatije je možda Tesla, koja je dobila ime po našem znanstveniku Nikoli Tesli. Jedan Tesla odgovara 10.000 gausa, odnosno jedan gaus je 10^-4 Tesla. Ali s obzirom da su magnetska polja strašno mala, onda bi još više decimalnih mjesta trebali staviti da sve izražavamo u teslama, pa onda volimo koristiti ovu jedinicu gausa. Znači, ovdje je važno za zapamtiti da magnetska polja u Mliječnoj stazi su puno, puno, puno manja, znači mjere se u mikrogausima u odnosu na magnetsko jakost magneta, ukrasnog magneta za frižider, koji ima jakost 50 gausa. I šta je, čime se bavi moje istraživanje i istraživanje nekoliko znanstvenika na institutu Ruđer Bošković, je da pomoću promatranja ovog sinkrotronskog zračenja naše galaksije, Mliječne staze, znači koje je posljedica spiralnog
kruženje i putovanje ovih relativističkih elektrona okolo magnetskih silnica, rekonstruirati i izmjeriti svojstva i karakteristike magnetskog polja unutar naše galaksije Mliječne staze, a da bi uhvatili ove radiovalove, koristimo teleskop, radioteleskop LOFAR, koji se nalazi u Nizozemskoj. I sada ću reći nekoliko riječi po čemu je ovaj radioteleskop LOFAR specifičan i u kojem području elektromagnetskog spektra on hvata radio valove. Ok, radioteleskop LOFAR je osjetljiv na radio valove između 10 i 240 MHz i sastoji se od dvije vrste antena. Imamo low band antenu, znači antenu koja je osjetljiva na radio valove između 10 i 80 MHz, i imamo high band antenu koja je osjetljiva na radio valove između 100 i 250 MHz. I vidimo da po konstrukciji samih antena i low band antena nije ništa drugo već dipolna antena koju vidite ovdje, koja je razapeta u odnosu na ovaj štap, dok high band antena je u obliku leptir mašne, to su ove metalne pločice koju vidite ovdje na slici, i sama konstrukcija tih antena je učvršćena pomoću stiropora, čisto da bi se zaštitila od atmosferskih promjena. I unutar LOFAR teleskopa imamo preko 10.000 ovakvih dipolnih antena koje sve zajedno i istovremeno rade promatranje određenog dijela neba. Ove antene su organizirane u takozvane LOFAR-ove stanice, i te LOFAR-ove stanice su raspoređene po većem dijelu sjeverozapadne Europe. Ovdje možemo vidjeti gdje se nalazi samo središte LOFAR teleskopa. Znači ovdje nam je Amsterdam dolje, znači ovo je sjeverni dio Nizozemske. I u sjevernom dijelu Nizozemske, u samu granicu sa Njemačkom, se nalazi samo središte LOFAR teleskopa, ali onda imamo i LOFAR-ove stanice po ostalim dijelovima Nizozemske, to jest ako zoomiramo dalje, vidimo da LOFAR-ove stanice postoje i u Ujedinjenom Kraljevstvu, u Irskoj, u Francuskoj, zatim Poljskoj, Njemačkoj i Švedskoj. I praktički sve ove LOFAR-ove stanice, znači ima preko 10.000 dipolnih antena unutar LOFAR teleskopa, istovremeno promatraju pojedine dijelove neba i u realnom vremenu prikupljaju podatke. I praktički takvom velikom raspodjelom dipolnih antena po velikoj površini vi imate teleskop koji je ekvivalentan veličini sjeverozapadne Europe, što vam omogućuje da razlušćite vrlo, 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 vrlo sitne detalje na slikama. Nažalost, video ne radi, tako da ovaj slajd budemo preskočili, no ono po čemu je sam teleskop karakterističan je taj što ove LOFAR-ove antene, znači recimo ako pogledamo ovu sliku ovdje, istovremeno može primati signale iz svih smjerova iz cijelog vidljivog dijela neba. I zapravo sam LOFAR teleskop nema apsolutno nikakve pomične dijelove, već svaka antena prima valove iz svih smjerova i onda mi tek pomoću računala određujemo u kojem smjeru ćemo korelirati podatke i analizirati podatke u znanstvene svrhe. I trenutno jedini limit na ovakva promatranja je jačina računala koju koristimo za koreliranje LOFAR-ovih podataka. No ono što je zgodno, naravno kad bi imali vrlo, vrlo, vrlo jaka računala, koja zapravo trenutno takva ne postoje, i kad bi imali beskonačno puno prostora za pohranjivanje tih podataka, teoretski bi mogli raditi promatranje cijelog vidljivog dijela neba non stop, no problem je taj da radioteleskop LOFAR stvara
nekoliko gigabajta podataka u sekundi i što naprosto je preskupo pohraniti sve te podatke, tako da mi astrofizičari svaki put kad radimo promatranja sa Lofar teleskopom se odlučimo za jedan manji vidljivi dio neba, veličina otprilike 10 puta 10 stupnjeva i zatim prikupljamo podatke u tom smjeru. No ono što sa Lofarom možete napraviti je da je Lofar razrok, što znači da istovremeno recimo možete prikupljati podatke u ovom smjeru i ovom smjeru, što sa klasičnim teleskopom ne možete, jer u klasičnom teleskopu prvo teleskop morate okrenuti na jednu stranu, a zatim ga morate okrenuti na drugu stranu. S Lofarom to ne moramo raditi, jer praktički dio u kojem smjeru želimo prikupljati podatke određujemo pomoću računala, znači pomoću korelatora, i na taj način možemo prikupljati podatke u razrokim područjima na noćnom nebu. Okay. Sad ćemo vidjeti nešto nam se... Srušio se. Aha, ok. Dobro. I sad se vratimo na priču o onom istraživanju koju radimo na institutu Ruđer Bošković. Znači, mi pomoću radioteleskopa Lofar u frekventnom području između 100 i 200 MHz detektiramo ovo sinkrotronsko zračenje koje dolazi iz naše galaksije, Mliječne staze, i analizirajući to zračenje pokušavamo rekonstruirati karakteristike magnetskog polja u našoj galaksiji. Već sam jednom spomenuo, pa sad želim objasniti pobliže, da ovo sinkrotronsko zračenje je linearno polarizirano. Šta znači da je linearno polarizirano? To je najbolje ilustrirano ovoj ovdje lijevoj slici. To znači da kada val putuje, on titra u određenoj ravnini. I ako je ta ravnina linearna, znači ako imamo samo jednu ravninu, se naziva linearno polarizirani val, a ako se ta ravnina zakreće kako val putuje, kao što je ilustrirano na ovoj slici, tada govorimo o cirkularno polariziranom valu. No sinkrotronsko zračenje je po karakteristici linearno polarizirano i odgovara ovoj slici sa lijeve strane. No tu nije kraj cijeloj priči, jer ovaj polarizirani kut, to jest preferirani smjer titranja tih valova, kako ti valovi putuju kroz našu galaksiju, nailaze na plazmu, a plazma je... se sastoji od vrlo velike koncentracije nabijenih čestica. Isto tako imamo prisutna i magnetska polja. I pri prolasku radiovala kroz ovakvu plazmu doći će do zakretanja osi polarizacije emitiranih valova. Tako da analizirajući polarizirano zračenje koje dolazi iz naše galaksije, nije samo da ćemo naučiti nešto o magnetskom polju naše galaksije, već možemo naučiti nešto i o raspodjeli plazme koja će međudjelovati sa radijom zračenje naše galaksije. I zašto nam je to važno? To je ilustrirano ovdje na ovoj donjoj slici, zato što upravo ova ionizirana, ovaj ionizirani plin zapravo spada u proces takozvanog kruženja plina kroz različite faze u našoj galaksiji, koji počinje od stvaranja zvijezda, zatim imamo evoluciju zvijezda, u jednom trenutku zvijezda eksplodira, uništi okolni materijal i zatim plin može postati vrlo topli, neutralan, ioniziran, zatim se taj plin polako hladi, hlađenjem plina plin ponovno postaje sve gušći i gušći, stvaraju se takozvani molekularni oblaci iz kojih onda ponovno mogu nastati nove zvijezde. Sinkrotronsko zračenje međudjeluje sa ovim toplim ioniziranim plinom
I upravo promatrajući polarizirano sinhrotronsko zračenje naše galaksije, možemo vidjeti kakva je raspodjela ovog ioniziranog plina unutar naše galaksije. E sad, ovdje je zgodan slajd koji daje neke brojke koliko uopće određenih stvari imamo unutar naše galaksije. Znači, ovdje vidimo da masa mliječne staze je procijenjena na 10 na 12 masa Sunca, no međuzvjezdana materija čini jako, jako mali postotak ukupne materije, znači čini samo 1%. Većina mase naše galaksije se zapravo nalazi u tamnoj materiji i nešto malo više u zvijezdama. Dok ova međuzvjezdana tvar, to jest ova prašina i plin, čini samo 1% mase naše materije. I ovdje na ovom donjem slajdu možemo vidjeti da od te međuzvjezdane materije 99% je plin, a samo 1% je prašina. I zapravo ova prašina, tih 1%, igra ključnu ulogu u nastanku zvijezda u našoj galaksiji. Ok. I sad, na ovoj slici, ono što možemo vidjeti promatranje mliječne staze, jednog dijela mliječne staze pomoću radioteleskopa LOFAR. I sve ove strukture neobične koje vidite na ovoj slici, znači ove svijetle bijele strukture, su zapravo raspodjela ionizirane materije koja međudjeluje sa magnetskim poljem i mijenja karakteristike emitiranog zračenja. I mislim da možemo isprobati, ako kliknemo na ovu sliku, da vidimo i film. Nažalost, film ne radi. No ono što bi mogli vidjeti na ovoj slici je da zapravo ta materija se mijenja ako gledamo u pojedinim područjima. I onda, analizirajući ovakve slike, mi možemo zapravo shvatiti da tu imamo nekakav mjehurić koji mi možemo povezati sa jednom davnom eksplozijom supernove ili slično. Ali upravo analizirajući ovakve slike, mjereći karakteristike i gustoće plina unutar naše galaksije, možemo naučiti od čega se sve sastoji naša galaksija, u kojim područjima se nalazi plin kojeg proučavamo, ali i koja je raspodjela magnetskog polja. Ovdje na ovim slikama ponovno možete vidjeti isto područje neba, ali sada različite boje zapravo pokazuju različita svojstva plina, ali i jakosti magnetskog polja, tako da zapravo svaka boja, ako usporedimo ovu ljubičastu boju sa recimo ovom tamnom zelenom bojom, tu je veća koncentracija ionizirane materije i veća jakost magnetskog polja u ovim područjima ovdje. I ako sad prikažemo ovu sliku u galaktičkim koordinatama, tada vidimo da tu imamo jedan polukružni oblik i ono što smo mi otkrili, da zapravo ovaj polukružni oblik se povezuje sa jednom davnom eksplozijom zvijezde koja se nalazila ovdje. Eksplozija zvijezde, znači udarni val, se širio ovako prema gore, sabijao je i nabijao je materiju i oblikovao je ovu prekrasnu ljusku, duž koje onda imamo nagle promjene i u magnetskom polju i u gustoći materije. I analizirajući opet ovakvu sliku, takve stvari možemo zaključiti. Ok, evo, to se nalazi taj loop 3. I tu vidimo sad još dva manja područja, znači ovo je sada zoom in, znači veličina ove slike je otprilike 10 puta 10 stupnjeva, ponovno različite boje predstavljaju različitu vrstu gustoću materije i jakosti magnetskog polja unutar naše galaksije i stvarno je fascinantno da ove ravne linearne strukture su stvarne strukture raspodjele materije u našoj galaksiji. I sad na ovim slikama smo objedinili promatranja i sa drugih valnih duljina, znači uzeli smo
promatranja prašine koja se ponašaju kao mali magnetići i orijentiraju se duž magnetskih silica i praktički smo uspjeli rekonstruirati raspodjelu magnetskog polja u ova dva područja i vidimo da sada ove plave linije praktički ilustriraju na koji način je raspodjela magnetskog polja u ovom području galaksije, dok ova narandžasta boja ilustrira raspodjelu ionizirane materije u našoj galaksiji i vidimo da se one međusobno podudaraju. Okay. Ono što još imamo u našoj galaksiji je i neutralni vodik. To je ujedno i najzastupljeniji element u svemiru. I u radio području, osim sinkrotronskog zračenja, možemo raditi i mjerenja raspodjele neutralnog vodika pomoću takozvane 21 centimetarske linije. Znači, znamo da vodik se sastoji od protona i elektrona i kvantno svojstvo, takozvano spin protona i elektrona, može biti isti, to jest njihov spin može biti paralelan ili njihov spin može biti antiparalelan. I ako gledamo energetski, stanje paralelnih spinova ima malo veću energiju od stanja antiparalelnih spinova i pri prelasku atoma neutralnog vodika i stanja paralelnih spinova u stanje antiparalelnih spinova doći će do emisije fotona koji ima valnu duljinu 21 cm, odnosno ako to izračunamo, odgovara frekvenciji od 1,4 GHz, što isto tako spada u radiovalnom području i pomoću ove vodikove 21 cm linije vi možete mapirati raspodjelu neutralnog vodika u svemiru i među ostalim to je ujedno bila i tehnika pomoću koje je otkriveno postojanje tamne materije u svemiru. Znači ovdje na slici vidite primjer jedne spiralne galaksije, kako ona izgleda u optičkom dijelu elektromagnetskog spektra, a ovdje na desnoj strani vidite kako pomoću ove 21 cm linije izgleda ista ta galaksija u radiovalnom području. I ono što možemo vidjeti uspoređujući ove dvije slike, da zapravo raspodjela zvijezda unutar te galaksije je puno manja od stvarne veličine galaksije ako je mapiramo pomoću neutralnog vodika. I ako mjerimo kojom brzinom ovi pojedini oblaci neutralnog vodika kruže oko središta galaksije, možemo vidjeti da li postoji nekakva dodatna materija koja gravitacijski djeluje na ovu konkretnu galaksiju. I ono što su znanstvenici otkrili je da zapravo oko svake galaksije postoji ta tamna materija koju ne vidimo, do dan danas ne znamo što je, ali znamo da gravitacijski djeluje na galaksiju, među ostalim i u našoj galaksiji postoji velika količina te tamne materije, a do otkrića je došlo pomoću ove 21 cm linije. Ako pak tu 21 cm liniju mi možemo koristiti ne samo za mapirati neutralne atome vodika u drugim galaksijama ili u našoj galaksiji, već se možemo pokušati vratiti u prošlost svemira i probat mapirati na koji način su neutralni atomi vodika nestali u međugalaktičkom prostoru kada su nastale prve zvijezde i prve galaksije u svemiru i kada je njihovo zračenje zapravo ioniziralo i uništilo taj međugalaktički neutralni plin. No da bi uopće došli do toga, ajmo ukratko proći kroz kozmološku povijest. Znači, znamo da je svemir nastao otprilike 13,7 milijardi godina velikim praskom. I praktički od tada pa do danas se svemir konstantno širi i konstantnim širenjem svemira smanjuje mu se temperatura i smanjenje temperature svemira omogućuje razvoj struktura u svemiru. Zatim dolazimo u takozvano mračno doba svemira, kada gravitacija
počinje, znači raspodjela tamne materije, počinje stvarati ove inicijalne strukture i malo po malo uslijed djelovanja gravitacije nastaju prvi izvori zračenja u svemiru, znači to su bile prve zvijezde i prve galaksije, i njihovo zračenje počinje uništavati međugalaktičku materiju, znači neutralne atome vodika, i danas znamo da većina međugalaktičkog prostora se nalazi u ioniziranom stanju. I da bi mapirali ovaj neutralni vodik kroz kozmološku povijest, sa LOFAR teleskopom mi također pokušavamo detektirati ovu 21 cm liniju, ali se trebamo sjetiti da trenutak kada je uništen taj neutralni vodik, svemir je bio oko 10, to jest 11 puta manji nego danas, i s obzirom da se konstantno svemir širi, ova 21 cm linija će biti raširena danas na valne duljine između 1,5 odnosno 2,5 metara, odnosno u području između 100 i 200 MHz, odnosno u radiovalnom području u kojem LOFA radioteleskop može detektirati to zračenje. No problem je da sinkrotronsko zračenje naše galaksije i ovih drugih ekstragalaktičkih izvora je puno jače i puno intenzivnije od ovog kozmološkog signala, i praktički našim istraživanjem kojim se mi bavimo, mi pokušavamo naučiti svojstva i razlike ovog sinkrotronskog zračenja naše galaksije ekstragalaktičkih izvora u odnosu na ovaj kozmološki signal, da bi iz šume ovih signala mogli izolirati kozmološki signal i naučiti o ovom periodu u povijesti svemira, kada su prve zvijezde i prve galaksije u svemiru uništile neutralne atome vodika, i zapravo da uopće otkrijemo koje su bile karakteristike tih prvih zvijezda i galaksija u svemiru. Eto, ja bi ovime završio predavanje. Hvala vam na pažnji.